ono što svaki kršćanin može naučiti, a ne samo redovništvo, svećeništvo i biskupi, jest da duhovni život prati, tako rekući, isti ritam kao ljudsko tijelo. Kao što ljudsko tijelo hranite ujutro i navečer, u podne i imate dva međuobroka, tako i svećeništvo i redovništvo pet puta na dan brine se za svoj duh, bolje rečeno za svoj duhovni život. Večernja molitva se dakle sastoji, vidjet ćete, kratko od himna, nakon himna slijede dva psalma i hvalospjev, kratko čitanje iz Novog Zavjeta sa otpjevom, u posebnim prigodama nakon kratkog čitanja slijedi homilija, kao što će to biti večeras, homilija pape Benedikta, nakon toga Marije Evanđeoske hvalospjev veliča, nakon hvalospjeva molbenica koja završava gospodnjom molitvom i zaključnom molitvom. Nešto ćemo kasnije više čuti o pojedinom i o važnosti himna. Na ulazu u Zagrebačku katedralu Svetog Oca će dočekati prebendarski zbor i kanonički zbor Zagrebačke prvostolnice zajedno sa svojim nadbiskupom kardinalom Josipom Bozanićem. Zagrebačku kaptola ovdje pozdravljaju Svetog Oca, svaki ponaosob, nakon čega će ispred njega ući u procesiji prema glavnom oltaru, uz pratnju orgulja dakako, jednih od najvećih orgulja na ovom dijelu Europe. Prebendarski zbor koji se približava Svetome Ocu i pozdravlja ga svakog Sveti Otac ponaosob. Evo Sveti Otac ulazi u katedralu, prate ga zvuci orgulja. Ove orgolje imaju 4 manuala, pedal, 78 registara. Sa blagoslovljenom vodom Sveti Otac blagoslivlja prisutne i najprije će proći kroz katedralu. Tamo će se pokloniti presvetom i onda će ući u sakristiju gdje će obući liturgijsko ruho da bi se počela svečana večernja.